Zahvaljujemo predsjedniku Republike Hrvatske i vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga Republike Hrvatske i uzvanicima na uručenju beretki. Franjo Žnidarić, vojnik Ivan Troha, vojnik Mataj Mare... Hrvatsku su oslobodile isključivo hrvatske snage, oslonjene isključivo na vlastite sposobnosti. Hrvatski sinovi i kćeri i vaša i naša braća i sestre iz Bosne i Hercegovine zajedničkim snagama. Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu nisu deblokirali američki niti britanski avioni, nego hrvatska vojska, hrvatske brigade, 4., 7., 126. gardijske brigade Bosne i Hercegovine, neki su ovdje s nama, iz Obine. Ne savezničke bombe, nego hrvatska vojska na ulazu u Banja Luci, u Banja Luku, tek tada Sarajevo je deblokirano, tek tada Karadžić, Mladić i ostala banda su se predali i započeli su pregovori oko Daytonskog sporazuma. To su jako važne stvari.